Evo, dakle, u kratkim crtama nas upoznate s projektom. Dakle, Centar za inovacije i poduzetništvo je poduzetnička potporna institucija koja je osnovana od Visoke poslovne škole PAR 2016. godine. 2016. godine je objavljen javni poziv na koji je CIP aplicirao i projekt smo naravno dobili. Provedba projekta počela je 2018. i evo traje do danas, a u petak je završna konferencija na koju pozivamo eto i ovim putem naše goste. Projekt je vrijedan 5.200.000 kuna preko. Dobili smo bespovratnih sredstava 4.600.000 i uložili popriličan izvor vlastitih sredstava. Zgrada kao takva je pod zaštitom Ministarstva kulture i kao centar grada koji je kao dio kulturno dobro, ali i kao pojedinačno zaštićeno kulturno dobro, stoga je projekt bio vrlo zahtjevan. Imali smo i u građevinskom smislu velike poslove, jer naravno bez Ministarstva kulture, bez konzervatora vi niste mogli apsolutno ništa odraditi. Imali smo velike zapravo i konzultacije sa gradom Rijekom koji je vlasnik ovog prostora, ali im zato zahvaljujemo jer su nam od ove godine nadalje unajmili 10 godina dalje korištenje ovog prostora. I projekt je konačno zaživio. Napravili smo rekonstrukciju krovne konstrukcije, napravili smo novi krov na ovom dijelu zgrade, uredili smo sve projektne dijelove koji su bili obuhvaćeni projektom, dakle 11 funkcionalnih cjelina. Opremili smo ih informatičkom opremom i najnovijim softverima koji im pripadaju. I sada u petak će biti otvaranje Centra za inovacije i poduzetništvo spremno. Znači, kome će taj centar koristiti? Centar će koristiti za sve one, i zato jest u svrhu poticaja gospodarstva, za sve mlade gospodarstvenike, za sve one koji se žele okušati u poduzetništvu. Moći će koristiti našu poslovnu infrastrukturu, moći će koristiti tehniku kojom smo opremljeni. Poduzetnici, start-upovi, mladi ljudi koji hoće otvoriti svoja poduzeća, mogu pod mentorskim pristupom naših predavača učiniti da napišu poslovni plan, da im se izradi investicijska studija, da im se pomogne pri aplikaciji na projekte Evropske unije i na kraju krajeva i na čak i na pravne i na savjete u smislu marketinške ili komunikacijske priče. Eto. Jer samo kratko, tko je pozvan sve u petak, tko može doći? Dakle, pozivnice su upućene i na županiju i na grad, na sve službe koji su zapravo eto, u tom dijelu važni, ukoliko se naravno odazovu. Pozvali smo sve naše suradnike, 7 suradnika imamo na projektu i pozvali smo sve gospodarstvenike od HUP-a, Hrvatske gospodarske komore, Hrvatske obrtničke komore. A uz to i naravno te poduzetnike potencijalne koji bi bili korisnici infrastrukture.